Ja sam Patrik Paulić, dolazim iz župe Prestog srca Isusova, Karlovac. Posveti ih u istini, tvoja je riječ istina. 3. srpnja 2022. Sveti Patrik i Sveti Telesfor. U slobodno vrijeme volim čitati. Da nisam svećenik, bio bih laik. Radost, veselje i velika podrška. Najviše se radujem slavljenju sakramenata Euharistije, ispovjedi i susretu s ljudima. Moj put prema svećeništvu započeo je ministriranjem u župi. To ministriranje kroz godine razvilo je jednu veliku ljubav prema Euharistiji i prema posluživanju. I iz toga su krenula razmišljanja kako bih mogao još bolje posluživati i jednostavno biti uz Krista, uz oltar. I normalno da prvo na pamet padne svećeništvo. Razgovarajući sa drugim svećenicima i gledajući njihov primjer, shvatio sam da ja želim krenuti tim putem. I tako sam započeo svoju formaciju. Kasnije sam shvatio da su to samo bila moja razmišljanja, ali da je Bog bio prisutan cijelo vrijeme. Naime, tijekom 3. godine bogoslovije, kroz duboku molitvu i poniranje u otajstva svete mise, primijetio sam Boga u svome dotadašnjem životu i primijetio sam njegov poziv, te sam se odlučio odazvati. Uvijek je otvoren za pomoć. Jako zreo za svoje godine. Načitana osoba. Dobronamjerna osoba. Tih. Odgovorna osoba. Pametan. Vrlo inteligentan. Može podijeliti dosta dobar savjet. Veliki veseljak. Otvorenost. Koji se zbilja mogu povjeriti, evo, neki zadaci koji drugi ne bi tako lako prihvatili. Uvijek radostan. Dobar. Promatra stvari na strpljiv način, razborit način. Veliki čovjek velikog srca.